Sada ćemo vidjeti kako se produženi vikend provodi diljem Lijepe naše. Sve o događajima zna Dorijane Lezović koji se nalazi na zagrebačkom Kaptolu. Dorijane, kako su sve ljudi iskoristili ovaj dan? Pa današnji je dan bio šarolik, kako to i priliči Uskrsu. Zagrepčani uglavnom navraćaju ovdje na Kaptol kako bi vidjeli ove iza mene lijepe i velike pisanice. Dakako, sad ih je nešto manje budući da pada kiša. U Istri na Kvarneru su uživali u dobroj hrani, ali i u starim običajima. A kako su ovo dani kada je istaknutija malo briga za drugima, onda su Osjećani iskoristili priliku i ovom danu dali jednu humanitarnu notu. Pisanice su u Belišću izazvale doslovce pravi stampedo, to ćete tek vidjeti. Dakle, ukratko, sve je bilo u znaku jaja. Evo, pogledajte kako je to izgledalo. Idemo lagano, fino. Što bi zabava u Istri bila bez velike i fine fritaje? Pula je danas besplatno dijelila porcije ove delicije. Građani su prste lizali. Super je, odlično. Ovdje je super, najbolja na svijetu. Pa dobra je ova, ali ona doma je uvijek najbolja, ali dobra je ova, baš je dobra, sočna je, fina je, šparuge su dobre. Tradicionalna uskrsna pogača kušala se u Crikvenici. Uz to nudile su se i druge slastice, ali i brojne likovne radionice za najmlađe. Slična manifestacija održava se i u Selcu. Tamo također naši gosti mogu degustirati pogaču i osim toga vidjeti jednu izložbu tradicionalnih europskih uskršnjih slastica. A bilo je i prilike za upoznavanje sa starim običajima. Učimo ples maslinske grančice. Pravi stampedo nastao je u Belišću. Gnjezdo s čak 1000 pisanica bilo je mamac za posjetitelje. Svatko je htio barem jednu ponijeti kući za uspomenu. Nakon stampeda na pisanice bilo je vrijeme za pjesmu. A potom za podjelu slatkiša. Osijek je pak bio u znaku jurilica na dva kotača. Humanitarna akcija Moto Zeko defilirala je ulicama grada. Cilj im je bio potaknuti svijest o autizmu, ali i darivati najmlađe. Ti danas šta od Zeke dobio? Lizu. Slatkiše. Si ofarbao jaja? Jesam. Kako? Pa svakako, šareno. A onda su i članovi motokluba Osijek otišli ukrašavati pisanice. Ipak nas od Uskrsa dijeli još samo nekoliko sati. A prigodan program nastavlja se i sutra, naročito duž cijele obale. Istrijani i Istrani, kako želite, i dalje mogu uživati u velikoj izložbi uskrsnih pisanica u Fažani, u Baški na otoku Krku. Očekuje vas ispred crkve prigodan program, a u Vodicama u rano jutarnjim satima možete uživati u budnici vodičke glazbe. Eto, ukoliko niste blizu tih mjesta, ja vjerujem da ćete svejedno iskoristiti dobro ovo vrijeme, ovaj produženi vikend, uživati sa svojim najmilijima. Naravno, ako ste te sreće da ne radite.